sport što učinio na osvjetljavanju ili izveđenju na svjetlo teme Cazinske dune. To je bilo zabranjena tema puno godina, naročito u bivšoj Jugoslaviji, bivšoj državi. I mi smo, naravno, u suradnji s porodicom Čović i drugim porodicama i sa Verom, i sami određeni ljudi, moji suradnici su potomci žrtava Cazinske, znači bune, mi smo smatrali da je nekako naš generacijska, naša obaveza da osvjetlimo i da tematiziramo Cazinsku bunu. Grad Cazin je proglasio dan Cazinske bune, to je 6. maj, znači na dan. Također smo ovih godina imali zaista niz aktivnosti. Avelija, Kevser vrelo na buni bibi.